Dolazak budućih Black Hawkova povezan sa i uvjetima dolaska tih Black Hawkova Hrvatske povezan sa odlaskom Mi-8 u Ukrajinu. Dakle, vlada na čelu sa Andrejom Plenkovićem od prvih trenutaka agresije Rusije na Ukrajinu jasno stala na stranu Ukrajine, prije svega narodu koji traži i treba pomoć. I kao zemlja članica, NATO članica, smo tu jasno pomoć iskazivali kroz financijsku i materijalnu tehničku slanje opreme. Odluke koje se donesu u vladi su klasificirane i ne mogu ih na taj način komentirati u javnosti. Ono što je sigurno da promatrajući konkretno Mi-8, njima uskoro ističe materijalni resursi, oni kao takav početi će predstavljati problem za hrvatsku vojsku kada je pitanju i rezervni dijelovi, isto tako održavanje. Mi definitivno moramo zamijeniti taj dio i na tome radimo. 4 Black Hawka koje su u Hrvatskoj, ja sam rekao da ono što nam je želja zajedno s našim saveznicima i partnerima doći do brojke 12 i na tome treba promatrati na takav način. Dakle, jednostavno zamjena helikoptera sovjetske proizvodnje je imperativ s obzirom na geopolitičku situaciju, ali isto tako i daljnje održavanje toga. Nama će ostati u sastavu još 171 neš još nekoliko godina. Ono što dalje gdje se ti helikoptere najviše koriste, to je prije svega za pružanje civilnih zadaća u suradnji i sa Ministarstvom unutarnjih poslova, ali isto tako i Ministarstvom zdravstva, radimo na modalitetima kako da se ti izazovi koji su u vremenima budu prije svega prihvaćeni kao rješenje za građane, ali isto tako planujemo da pojedini resori počnu preuzimati svoju.